pogona tužnice, kad ih vi već kao stručnjaci, doktori, identificirate, utvrdite što im je potrebno, zašto onda ne bi još brže dobili tu pužnicu? A vi kao doktori ste spremni na operaciju, kažete odmah. To je točno. Mi imamo povjerenstvo za umjetne pužnice koje se sastaje 4-5 puta godišnje i tu su predstavnici svih relevantnih KBC-ova u Hrvatskoj. Mi dodjeljujemo indikacije bez problema, međutim, mi smo ipak obavezni čekati umjetne pužnice na dvogodišnjem tenderu. Ono što treba zapravo napraviti je da se pužnice stave na A listu HZZO-a i mi odmah identificiramo.